Dobra večer, poštovani gledatelji, gledate emisiju Ime naroda. Uskrs je, svima vama želim sretan i blagoslovljen Uskrs, puno radosti, zdravlja, vjere u uskrsnuće i život. Tim povodom sa mnom je svjedok Uskrsa iz mnogih događaja, uzoriti kardinal Vinko Puljić. Dobra vam večer i hvaljen Isus i Marija. Dobro večer i vama i uvijek Isus hvaljen i lijep pozdrav svima koji nas gledaju i svima želim sretan i radostan Uskrs. Kad ste vi tu, ovo je drugi put da imam čast i radost da ste mi u emisiji. Prvo sam uvijek uzbuđen, malo moram priznati, pa će naši gledatelji to malo oprostiti. A drugo, kad pripremam razgovor s vama, uistinu ne znam koliko bi trebalo vremena da čitam niz poruka koje ste izgovorili. Dakle, u različitim fazama, kroz godine vašeg života, dakle, u službi izgovorili, sve je jedna važnija od druge. Ali evo, Uskrs je. Ja sam kao katolik, pitam na Uskrs, jučer, gledajući sebe prije svega, ali onda i ljude oko sebe. Uzimajući razdoblje od Velikog petka, kad se sjećamo, dakle, nazad 4 dana muke i smrti Isusa Krista, je li Bog previše milostiv bio prema nama kad nas je stvorio ovako i dao nam slobodu izbora? I pitam se često, ozbiljno govorim, dakle, iako nisam baš neki razbojnik, pitam se često, mislim, nije li Bog pogriješio možda malo dajući nam toliku slobodu i stvari i pokušavajući u nama dobiti ono što je svoju sliku i priliku? To jest tajna Božje ljubavi, što on ne mjeri. Vi kažete previše, kod njega nema previše. On kad daje, božanski daje. Prvo je iz božanske ljubavi čovjeka stvorio na svoju sliku. A onda kad je čovjek izgubio tu sliku svojim grijehom, onda je božanski odlučio poslati svog sina da se utjelovi. A onda kad se utjelio je njegov sin postao jedan od nas. Uvijek sličan s nama osim u grijehu. Onda je odlučio po njemu vratiti na dostojanstvo. I slaveći Uskrs mi zapravimo, vraćamo, slavimo povratak dostojanstva čovjeka kao dijete Božje, koje je islobođen od grijeha. Jasno da treba, da bi doživjeli Uskrs, valja istinski proći kroz iskustvo žrtve, muke i upravo ono što je Isus učinio. A moramo sad reći, Uskrs nije samo dan uskrsnuća. Crkva slavi sveto trodnevlje. 3 dana spada u paskalno trodnevlje. A to je veliki četvrtak, kada je na svoj način ostavio sebe u tajstvu kruha i vina, u Eukaristiji. Kada je pokazao nama upravo čin ljubavi, perući apostolima noge. A onda, kada je sve to što učinio, dao apostolima, ovo činite meni na spomen. Tako da zapravo, a onda Veliki petak dolazi kulminacija njegovog predanja, njegove ljubavi. I nikad ne možemo ni prodrijeti u tajnu križa, kaže sveti Bonaventura, da je to knjiga koju niko još nije do kraja pročitao, to je križ. I kaže da u toj školi križa čovjek otkriva kolika je Božja ljubav, ali i otkriva svoju slabost, koliko je grešan. Da je toliko Bog morao žrtovati da bi nas oslobodio od grijeha. Da. Onda dolazi ona tajna samo Kristovo uskrsnuće. Zapravo, njega nije niko vidio kako je uskrsnuo. Prvo je tajnu svoga uskrsnuća objavio Mariji Magdaleni. I zato je Papa Franjo Mariju Magdalenu i proglasio kao na svim način prvi apostol Kristovog uskrsnuća. Ona je prva bila koja je dobila tu tajnu, recimo osim Gospe, najvjerojatnije da je Gospe prva. Ali onda je išla po apostolima, nisu joj povjerovali. Ali ipak su pošli na grob da vidi šta ona to priča. Kad su došli na grob, uvjerili su se, nema ga. Nema. I sad je ona prva i vidjela Isusa i prenijela poruku učenicima da pođu u Galileju. Tamo će ga vidjeti. Dakle, to je nešto što možemo proučavati, upoznavati,
a na svoj način ostaje duboka tajna očitovane Božje ljubavi i što je najljepše, otkrivati dostojanstvo. Koje je dostojanstvo čovjeka? Upravo to što je Bog učinio za nas. Ali vi ste većinu svog života, recimo tako, uložili svjedočeći zapravo čvrstu vjeru u ovo o čemu sad govorimo. Dakle, u to uskrsnuće, u smisao, u esenciju toga kad je čovjek u pitanju. Evo sad ovdje razgovaramo, dakle, apostoli nisu povjerovali. Svjedočili su, gledali su kad Isus mrtvog Lazara zove iz groba. Gledali su tolika nevjerojatna čudesa, dakle, ozdravljenje gubavaca, hromih, slijepih, ovoga, onoga, i ponovo su bili sumnjičavi. Prepadnuti u večeri njegove muke, dakle, skrivali se, Sveti Petar ga je zatajio više puta. Prije toga je svjetina dočekala vičući, pozdravljajući ga kao kralja, kao Mesiju, a onda su vikali raspni ga. Dakle, i taj dio imam osjećaj da je danas ništa nije drugačije. Mi slavimo Uskrs, vjerujemo Uskrs, nadamo se Uskrsu, ali negdje u nama nešto govori raspni ga. Kako to... To je zapravo čovjekova rastrojnost, razapetost u sebi. Zapravo čovjek je danas previše prizemljen da gleda samo ono što vidi. A najljepše stvari se ne vide očima. One se vide očima vjere, očima srca. I zapravo apostoli vidjeli su uskrsnog Krista. I te prevrali, te pitali, jesu mjučari bili. Sve to bilo sve do dolaska Duha Svetoga. Tek dolaskom Duha Svetoga ti apostoli, recimo prvi Petar, koji ga je zatajio, koji je na neki način prvo se zakleo da će mu biti vjeran, a opet ga je zatajio. Taj isti Petar, komu je Isus poklonio povjerenje da će on biti evo, poglavar crkve, taj isti Petar nakon silaska Duha Svetoga ustaje prvi i poslije duhova i održava katehezu o Isusu Kristu koji je s nama bio i koji je uskrsnuo. I upravo to je zapravo ono što crkvu kroz svu povijest vodi. Duh Svet je onaj. Zašto mi dijelimo sakramente? Svi smo mi postali kršćani. Ali krizmu zovemo potvrdom. Da. Da ta krizma dijeli Duha Svetoga. I ona potvrđuje tu krsnu vjeru da mi možemo isto poput apostola svjedočiti za Isusa Krista. Ali još više, ne samo nakon primanja krizme, nego svaka korizma je jedna obnova te vjere da bi ponovo shvatili najvažnija istina naše vjere jeste Kristovo uskrsnuće. I zato je, nije korizma slučajno. To je vrijeme čišćenje, da čovjek očisti svoje navike, da bude sposoban otrgnuti se od te zemaljštine. Jer mi smo zaslijepljeni zemaljštinom. I nije lako se otrgnuti. Jer materijalno vidimo, a duhovno ne vidimo. To je uzoriti meni stalna dvojba. Dakle, mi smo suočeni praktično dnevno sa smrću. Svaki dan se to događa ili, dakle, po prirodi stvari, dakle, ili nasilno, ili nesrećom, ovako i onako, svjedočimo o tome stalno. Život vječni i uskrsnuće čekamo. Dakle, ono nije materializirano dakle, svjedoci iz vremena, iz evanđelja, dakle, oni su doživjeli to uskrsnuće, mi ga danas vjerujemo u njega, očekujemo ga, a današnji čovjek je nevjerojatno pritisnut silovitim presingom na svakodnevni život. Kako ste kao, dakle, župnik, pa onda kasnije, dakle, u hijerarhiji do mjesta vrh bosanskog nadbiskupa, suočavali ste se s ljudima i osjećali ste to pitanje, stalno propitkivanje. Kako ste vi rješavali to s ljudima i sa sobom samim? Nisam ja samo ljudima, nego samom sebi. Čovjek koji puta posusta, koji puta pomalo ljudski počne dvojba. I sam sam morao jačati svoju vjeru. To je upravo riječ u Božjem
euharistijom, odnosno i sakramentima, molitvom. Sam sam mogao, da bi mogao svjedočiti. Ne mogu ja svjedočiti, onda je prazna riječ. Nije dovoljno znati. Kaže Ivan Golub pokojni, ja vjerujem ne zato što mi je znano, nego zato što mi je dano. Vjera je dar. I čovjek izmoli taj dar. Ali da bi dar mogao primiti, mora stvoriti raspoloživost u sebi da primi. I zato je prevažno na neki način sve to što činimo kao vjernici i sakramente primamo i kajemo se i na neki način praštamo jednim drugima, sve to što sposobljava nas da rastemo u tom, u toj vjeri uskrsnuća. Istina, me ispovjedamo. Vjerujem u život vječni i uskrsnuće mrtvi. Ali mora se steći uvjerenje, nutarnje uvjerenje. Zato danas imamo jako puno beznađa. Ljudi su depresivni. I zapravo što su izgubili smisao života. Zato što na neki način ne doživljavaju da znam zašto živim. Čovjek kad otkrije smisao života, kad otkrije kriterije kojim razlučuje što je prolazno, što je vječno, što je zlo, što je dobro, kada to otkrije, onda neće pasti u depresiju. To je, jer moramo znati, čovjek je jedno cjelovito biće. Duh, duša i tijelo. On je kao osoba, nosi sve te snage i duha i duše i tijela. Mi više posvećujemo na neki način tijelo i duši, to znači emocijama, a manje duhu. Jedan je župnik na propovjedi rekao, kaže, koliko vas je prolazeći u crkvu pogledalo u ogledalo, a nije pogledalo u svoju dušu. Da. Dakle, često puta mi te vanjske stvari više gledamo nego ono što je stvarno u nama. Ili recimo, da spomenem jednu zgodu, kad se jednog starca pitali, ljudino, šta si ti jeo da si doživio 100 godina? Kaže, sinko, nije važno što sam ja jeo, nego je važno što je mene jelo. Da, poučno do kraja. Vi ste jednom prilikom, slušam što govorite, ovdje kod mene u emisiji, koja se drugačije zvala, rekli stvar koju sam vrlo često citirao, poruku koju sam vrlo često citirao, koja me se neobično dojmila. U biti je, mislim, sadržana jedna sva dubina života i preispitivanja, pogotovo našeg hrvatskog naroda u proteklom razdoblju, od uvijek, ali u proteklom razdoblju posebno. Rekli ste, ono za što se umire, nikad ne zamire. Točno. Ono za što se ne umire, to odumire. Da, ili tako rečeno. Isto je, jedno da, i drugo. Da. Znaš, to jest zapravo tajna koja izvire iz Isusove smrti. A Isus je usporedio sa zrnom, dok u zemlji ne strune, ploda ne donese. Da. I Isus je to zrno koje je na križu umro da bi uskrsnuo. Čovjek isto. Danas, ja ću malo raširiti misao, danas je zavladala sebičnost. A gdje zavlada sebičnost, nema ljubavi. A gdje nema ljubavi, nema života. Ja sam jednom zgodom na vjernauku pitao djecu, šta mislite, koja je najvažnija lekcija u životu? I jedna djevojčica diže ruku, kaže, ja mislim da je najvažnije, tko nije naučio ljubiti, ta ne zna živjeti. A nema ljubavi bez žrtve. Sve drugo je ili simpatija ili šta zna, ali nije prava ljubav. Prava je ljubav uvijek darivanje, žrtva. A nažalost, danas smo odgajali krivo. Evo ja ću početi citirati iz obitelji. Tolike obitelji odgajaju svoju djecu riječima, neću da moje dijete pati ako sam se ja napatio. A tko je u životu uspio da se nije napatio? Da. Nitko nije uspio. Da. Možda je privremeno uspio, ali nije zadovoljan. Onaj koji je svjestan da je uložio, da se žrtvovao, onda ima osjećaj da se ispunio, da nije prazan.
I da je zaslužio. Ja, da. Da, da. Zato je prevažno, na neki način, taj križ imamo na zidu, na sebi nosimo. I sada, taj križ je lekcija iz koje treba naučiti. Da je zapravo, to je smisao. Ljubav koja se daruje, ljubav koja se žrtvuje. A to kad čovječanstvo nauči, onda će mijenjati javno mnijenje. Vi vrlo često se osvrćete na tu, rekao bih, neku vrstu, dakle, kulminacije negativnih informacija, vijesti, zla, afirmacije zla, posrednoga, možda i nesvjesnoga, posrednoga u medijima. Mediji su na neki način danas i infrastruktura omogućili nevjerojatno procvat svih vrsta slobode, dakle, pogotovo izbora čovjeku, dakle, što je definitivno Božji dar. Koliko, i zato sam pitao na samom početku, ja se često pitam, i radeći ovu emisiju koja mi nije pala s Marsa, odnekud ja čvrsto vjerujem da je to Božja volja bila da to radim što radim i zato i to me i obavezuje. Kako danas u tom jednom kakofoniji svega sačuvati taj odnos prema odgovornosti, prema daru, dakle, vidjeti dobro, a ne samo loše. Je li to opet stvar naše prirode ili je to postala jedna pomama koja zapravo zapljuskuje sve obale svijeta i definitivno i nas onda utapa na neki način u to? Da, mi smo vrlo često postali dio mase. Izgubili smo osobnost. A osobnost se ostvaruje kroz odgovornost. A odgovornost je zapravo živjeti slobodu. Jer ne možeš živjeti slobodu ako nema odgovornosti. Na neki način, prevažno, danas rečemo da budem vrlo jednostavan u društvu. Zašto je takvo stanje? Nema odgovornosti. A zašto odgovornost? Nema kriterija. Nema razlučivanja. Što je dobro, što je zlo. Nego koji su kriteriji? Što je korisno, što mi koristi za uživanje. A ne može to biti mjerilo ostvarenja čovjekova. Prvo, znak zrelosti jeste odgovornost. Gdje nema odgovornosti, nema zrelosti. I zato je prevažno uz dužno poštovanje svih medija. Ali vi uzmite onako, ja nisam čovjek koji to prate. Uzmite jedan 24 sata jednog medija. Bilo radije, bilo televizije. Izvadite što su pozitivno rekli, a što je negativno. Pa će vidjeti koji je postotak. Da, zanimljivo. Da, uzmite recimo jedan psihijatar koji iz Banja Luke jednom zgodom rekao, a ljudi moji, kaže, iza dnevnika ja bi morao tražiti psihijatra. Da. To znači, nabili smo ozračje negativnošću. To ne znači da treba nijekati činjenice. Ali problem je kad nabijajući činjenice ne date misli drugčije. E to je ono, čovjek mora misliti svojom glavom. Vi svi znate kad kupujemo neki lijek u flašicama, u boci male, na njoj piše prije upotrebe promućka. Tako bi zapravo... Dobro, tako bi čovjek morao prije svakog prosuđivanja promućkati, to znači sposobnost razlučivanja. Zato Papa Franjo tako često poziva na tu sposobnost razlučivanja. Ako to izgubimo, onda nas proguta masa, proguta javno mnijenje. Izgubimo svoju osobnost. Da. Razum je, dakle, svi mi koji smo prošli katekizam, koji smo prošli vjeronauk, prvi sat vjeronauka i odgojeni u obiteljima, znamo da je razum jedan od darova Duha Svetoga. Danas, dakle, jako puno ljudi zanemaruje ostale darove Duha Svetoga, dakle, i razum se uzima kao nekakva vrsta, dakle, instrumenta nečega dara ili ne dara čega bilo, uglavnom neke privilegije čovjeka, koji čini mi se u svijetu sve više se vraća na onaj izbor Adama i Eve. Posezanje za zabranjenim voćem. Dakle, pokušaj stvaranja Boga, ubijanjem Boga, dakle, na križu. Je li moguć razum, da čovjek s razumom koliko god bio veliki,
bez duha i duše, dakle bez savjesti, bez, je li mogući moral u tom kontekstu? Naime, je vrlo teško. Možda neke stvari moralno može učiniti, ali i gubi se u svom dostojanstvu. A dostojanstvo je čovjekova da bude sposoban izabrati ono što je dobro, ono što je vječno. Jer razlučivati to znači razlučiti što je prolazno, što je vječno. Što je dobro, što je zlo. I tako dalje, da ne držim vjer na ovog sada. I to je naša, i u našim katehezama potrebno shvatiti. Mi moramo u obitelji stvoriti ozračje crkve u malome. Obitelj je ona koja ima posebnu ulogu majka, posebnu ulogu otac. Ne mislim ovdje na tu bolesnu rodnu ideologiju i mitologiju, nego zdravo, prirodno, naravno. Majka prenosi vjeru srcem. Otac daje jednu sigurnost razumom. A mati srcem daje. A ono, što dođe do srca, to čovjeka pokreće. Možemo jako puno znati. Ali ako nas to nije u srca dirnulo, ništa ne znaš. Tako je privatno povezati srce i pamet, duh, duša i tijelo. Sve to povezati da čovjek bude jedna cjelina, integrirana osoba, cjelovita osoba. Tada zapravo može se oduprijeti. Bez obzira što se nalazi u masi koja drugačije misli. Može, ovo što sam rekao, svojom glavom učiti. Da. Tada može se oduprijeti. Zašto danas je tužno vidjeti da mladi nemaju volje za život, boje se život. Ma nije niko učio. Učio ih je kako će uživati. Jednom zgodom ja pitam jednog mladića, pa čovječe, što ideš vani, ima i ovdje kruva. Kaže, pa nije me niko naučio živjeti, nego naučio me uživati. Kad ne mogu više uživati, idem tam gdje se može. Da, to je nevjerojatno aktualno. I zapravo to je bit te napasti o kojoj stalno govorimo, ali zanimljivo koliko mi banaliziramo, čini mi se, često promišljamo o tome. Dakle, banaliziramo i kad očenaš molimo i kad bilo šta radimo, dakle imam osjećaj da to mi onako, neću reći svi naravno, ali da to ljudi više ovako izrecitiraju neku vrst pjesmice ne razmišljajući o svakom ono zarezu, riječi, slovu, svemu onome što izgovaramo. Pa ja kad govorim o molitvi, onda pomažem doći pred Boga. Znači, postati svjestan da je Bog tu. Ja kažem, Bože, ja znam da si ti tu, ali problem da ja budem tu. Da ja budem prisutan. Ja vjerujem da si tu, ali ja nisam prisutan. Pomoć da se ja prisutne. To je dobro rečeno, Isuse, da upravo tako. Da, druga stvar, mi često puta mislimo da ja moram što više ispričati Bogu. Ja moram doživjeti da sam ja u njegovim očima, sa pred njim. Da ja njemu iznosim ono što je u meni. I recimo, ono učeći djecu na vjeronauk, oče naš. Ja ću sada vrlo teško usporediti. Kako će dijete Boga doživjeti ocem ako svoga oca doživljava rogobusnu, pijanicu, nam. E? Da, to je životno pitanje. Pa je, kako će on? I on kad kaže oče, on odmah se na tatu misli. Jer ne može drugačije percipirati. To je prirodno. Da. Tako da zapravo, mi nismo svjesni da zapravo prenosimo vjeru životu. Onim što jesmo. Ne onim što govorimo. Može se naučiti za vrijeme komunizma. Imali smo jako školovanih na teologiji. Ali to su koristili protiv vjere. Da. Nije dovoljno znanje, nego uvjerenje. Imati unutarnje uvjerenje. A to znači da to znanje siđe u moje srce, u moje uvjerenje. E zapravo tu je jedan proces kako moliti. Druga stvar, često puta ljudi zaborave kako će s Bogom razgovarati koja je ljubav, a ne mogu nekog podnijeti.
Da, zanimljiva. Znači kako? Bog je ljubav. Svakodnevno, a ja životno dođem, pitanje. A ja dođem, tamo mi neko učepio, neko mi ružnu riječ rekao, njemu sebi smišljam. Ubio bi ga. Naletiće, naletiće. Jasno, kako će s Bogom razgovarati? Bog ne može takvu molitvu primiti. Zato prije svake molitve je jako važno praštati i kad se. Tada se otvaraju vrata da s Bogom razgovara. Ako ja nosim slijepilo grijeha, a kako će s Bogom razgovarati? Potrebno je, to je škola, to uči čovjek. Ne može, znali su mene kad sam bio odgojitelj, mladi, pitati, ma kako će naučiti moliti? A ja sam pitao, a kako se naučio igrati? Evo, igrajući je tako i to, moleći se nauči moliti. to su zgodne, ovako, upravo tako, najbolji primjer. Spomenuli ste majku. Majka Marija je, i to sve majke znaju, pogotovo puno majki iz hrvatskog naroda. Dakle, bilo gdje u svijetu, u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, svjedoci smo oba toga, vi pogotovo. Sinonim i ljubavi i patnje. I križa na neki način, dakle, sudjelovanja u tom križu. Bog je ženi dao božansku narav zapravo njezinim majčinstvom. Rodila je Boga. Danas smo svjedoci toga da zapadni kršćanski svijet, ne onaj neki drugi, nego kršćanski svijet, jako i godinama i sustavno, i kroz medije, i kroz politike, i kroz financije, na sve moguće načine pokušava zapravo redefinirati ulogu žene, ubijajući prije svega i osporavajući majčinstvo. Pa i očinstvo, ali majčinstvo prije svega. Kako ćemo se suprotstaviti tome? Moram priznati da se tom temom već duže vrijeme bavim. Upravo govoreći o dostojanstvu i ljepoti majčinstva, znao sam citirati pjesnika koji je rekao, majčinstvo je tako nešto lijepo da je Bog htio imati majku. A drugo, svi znaju da ja na pojedinim zgodama zapjevam k tebi majku. Onda me pitaju, što to? Kad želim kroz pjesmu vratiti ljudima vrednovanje majke. Upravo je njoj je Bog povjerio da bude nositeljica života. Mene kao dijete učno u kući, kad susretneš majku koja je u blagoslovljenom stanju, nije to slučajno nazivano blagoslovljeno stanje. Da, da. Kaže, priskoči u pomoć. Jer tu su dva života. Danas mi smo stvorili klimu da se rugaju. Da zapravo, ja znam, ja sam to kad sam bio župnik, takve nazivao vrag baba koja se ruga. Ženi koja ima upravo dijete pod svojim srcem. To je zapravo pitanje nastalo da se društvo urušava jer je urušeno dostojanstvo majke, dostojanstvo žene. Ovo što se tobože propagira, to je, ženska to je prava. To postala zapravo jedna klima gdje žena postala roba. Nije osoba. Baš to. Nije roba. Pogotovo sad i zakon donosi takav, to znači protiv Božjeg zakona. Jasno da mi nismo dužni takav zakon slušati. Jer Božja je preča od ljudske, dužno postojanje demokraciji. Ja jesam za na neki način stvaranje velike obitelji. Oprostite, kao što je... možemo li reći, demokracija ne može biti nenaravna. Ja ne znam, ne može, ona je ne smije. Da, da. Zapravo, to nije demokracija. Tako je. I mi danas vidimo kako se urušila demokracija. Treba vratiti prvo poštivanje narodnog zakona, Božji zakon. Drugo, poštivanje osobnosti. Svi smo proglasili ta ljudska prava i dostojanstvo čovjeka. To je fantastično proglašeno. Ali, koja su mjerila? Što treba politici, što treba oni koji su moćni, koji,
Ko ima danas više prava, ko ima više para, ko ima više vojske? Ko može platiti medije da propagiraju ono što on zagovara? Pa da, to sam ja imao na jednom TV, neću reći kanalu, razgovarati o toj temi vrlo otvoreno. I kad smo završili, kaže, kardinale, neće mi ovo proći. Neće moj direktor dati. Što? Kaže, neće mu dati pare koje su obećali. I rekao mi ko je obećao. Da. Jer to je, nažalost, ta pozadina. To je ta. Mi smo prodana roba. Nismo ljudi koji živimo u vrednote, dostojanstvo, odgovornost. E to treba vratiti u društvo. A jasno, to se uči iz malena, kaže narodna poslovica, da se trn oštri iz malena. E, a u obitelji se uči da dijete razlučuje što je dobro, što je zlo. E tu se odgaja savjest. Kaže jedna narodna, ako nećeš raditi kako misliš, onda počneš misliti kako radiš. Da. To je jedan problem današnjeg društva. Ljudi su stvorili takvu klimu jer tako rade. I nažalost nije to ni i u crkvi imuno. Vidimo u nekim dijelovima Europe kako je to zarazilo i u crkvi. Tako da zapravo kaže, smiješ što pričaš, što ne smije, a više nema šta izgubiti. Pa niste vi nikad šutili o tim stvarima, moram priznati, ja dugo, ne samo ja, ali imam i sam nešto godina, pa sam dugo pratim zapravo od kad ste postali najmlađi princ katoličke crkve. Iz tih vremena do danas niste bomeni u najtežoj pogibelji šutili o nekim stvarima, naravno ni provocirali nikoga. Ja osobu ne želim vrijeđati, ali načela moram braniti. Ono što je Božje, što je branit? Ma to su branim nas. Boga ne treba braniti. Da. Nas branim jer to je nama Bog da. Jesu li ta načela trebala bi biti dakle opće ljudska po naravi stvari? Ja sam čvrsto uvjeren čak bez obzira je li neko vjernik ili ateist. Čak znanost je nemoguće zamisliti bez tih načela. Mora postojati neki vrijednosti, okvir i sustav. Vi ste bili i stijena i svjedok i na neki način stalna meta, dakle, mnogih stvari i pokušaja u Sarajevu od prije rata, za vrijeme rata, dakle, nema šta vas nije šibalo od komunizma, granata, pa onda nerazumnosti i zahtjeva ljudi koji su dolazili u ime velikog svijeta s vama razgovarati o sudbini vašeg naroda. Što ste vidjeli u očima tih ljudi, slušajući njihove poruke? Često ste svjedočili o tome da ste čuli Bože, sačuvaj svašta tu. Pa jesam. I sad kad su me pitali, hoću li pisati memoare, rekao sam neću. Što, ne mogu lagati. Ovo je dobro. Ne mogu lagati. A istinu ne mogu kazati, jer ko zna šta će napraviti. Šta će izazvati, da. Nego zapravo, problem je što su mnogi dolazili misleći meni namjestiti šarafe. Da ja počnem misliti s kakvim su oni namjerama došli. Dasno nisam nikad išao da nikoga uvrijedim. Da. Možda sam nekad uvrijedio, ali ne, nisam imao namjeru. Ja odmah sad ispričavam se svima koji su osjetili da sam ih uvrijedio. Ali imao sam želju stojati iza načela, odnosno Božji zapovjedi. Pazite. Ne treba neko biti vjernik da zna da roditelja treba poštivati. Da. Ne treba netko biti vjernik u smislu da zna da je ubojstvo zlo. Ne mora neko, to može vjerovati, zna da je laž zlo. Zna da je krađa zlo. E da dalje ne nabraja. Dakle, to su te Božje zapovjedi koje su usađene u ljudsko srce. Samo treba poštivati ono što je Bog usadio. I te kako će se onda, jasno, ne samo usavršavati te stavove, da bi mogao živjeti po tim Božjim zapovjedima. Ti Božje zapovjedi vrijede za sve te, ajmo, jednobožačke vjere. Sve te tradicionalne vjere. Da. Drugo je ove sekte koje ima svašta nešto. Ali svi ti
znaju, bez obzira, kaže, ako se Boga ne bojiš, barem čovjeka poštuj. Onda ja dodam, ne može poštivati onaj ko ne zna Boga moliti. Onaj ko se iskreno Bogu moli, taj čovjeka voli. Jeste li, razgovarajući s tim ljudima i doživljavajući svašta u Sarajevu, dakle, pogotovo za vrijeme rata, što ste najstrašnije vidjeli prije svega u očima tih nekih ljudi? Jednom zgodom, nakon jednog nemilog susreta, rekao sam da nisam vjernik i da ne vjerujem da đavo postoji, sad bi sigurno vjerovao. Zrači zločom. I to je jedan veliki problem. Nije mene toliko zbunilo to što on prema meni. Nego mi je bilo teško što je on takav. Što okolo truje. To mi je teško bilo. Tako da zapravo nekad sam pokušao bar malko skrinuti vrata spoznaje. A kad nisam uspio, ostao sam u sebi nezadovoljan. Nisam. A onda često puta me to potaklo, idi moli za te, nemoj o njima puno pričati, idi moli za nje. Posebno me tu sluga Božji Franjo Kuharić, on me je tu na neki način podržavao i njegovi stavovi su bili meni posebno ohrabrenje, jer u tim stavovima ja sam učio kako se snositi sa izazovima života. Je, vi ste u isto vrijeme, on je do duše, recimo ovako, bio na neki način senior u odnosu na vas. Baš. Da, jasno, tada. Da. Jasno da je bio i bio je stvarno, ja sam to rekao, on je za nas mlade, ja sam tad bio mlad sučan, on je za nas mlade tada bio smjerokaz. Ono što sluga Božji Franjo Kuharić rekne, a to ga se drži. Jer on sigurno to proživljeno govori. Ali bili ste, evo sad ću vam bez lažne kurtoazije reći. Dakle, on definitivno je u cijelom hrvatskom narodu imao takav, uistinu takav jedan poseban status. Jednostavno zračio je nekom finom uvjerenjem, mirnoćom, sigurnošću. Vi ste za vrijeme najtežih strahota u Sarajevu, gdje ste i sami više puta bili i meta i pokušaja ubojstva i sprijetnji i nema čega niste doživljavali, ali ja se ne sjećam, dakle, ni jedne slike ili ste to skrivali. Straha, nečega. Bili ste mlad čovjek tada, mlađi od blagopokojnog kardinala Kuharića. Međutim, zračili ste sigurnošću. Puno ljudi mi je pričalo da je ta sigurnost zapravo bila presudna u Sarajevu tim užasnim vremenima, praktično četverogodišnje opsade, užasa, svakodnevne smrti, da ste vi... Plače li kardinal, plače li nadbiskup, dakle, boji li se, je li ga strah, mislim, jer ljudi često u vama traže utočište, ne misle i da ste ipak samo čovjeke. Naime, to sam prvo pitanje dobio od nekih novinara na jedne vrlo riskantne situacije koje sam prošao i sad on me pita, da li se vi bojite? Pa čovječe, ja sam rekao, od krvi mjesa. Pa zašto idete? Zato što volim narod. Idem služiti narodu. I nema, moj život nije vredniji od života moga naroda. Tako da sam ja shvatio, nisam ja bio nekakav superman ili ih ne. Nego sam bio smrtnik koji svi ostali. Sad kad su me pitali što me je držalo, ja mogu iskreno reći da je molitva i vjera me držala. Svaki dan ta molitva je hranila moju sigurnost i moju nadu. I to sam probao prenijeti i vraći svećenike i na mlade kojima sam na neki način, sjećam se jedne zgode za vreme rata, došla jedna grupa mladih kod mene u kapelicu moliti. I izložili smo presveto i klečali smo, molili smo. U tom trenutku granata je pala vrlo blizu. Sva se stakla sasula. Sad sam ja mislio, svi će pobjeći. Niko nije maknuo. Nakon par minuta, ne znam nija koliko je bilo, jedna djevojka uzdahne. Isuse,
baci ih na koljena. Ma to sam zadivio se toj molitvi. Da, da. Ne želim zlo, nego baci ih na koljena da se obrate. Evo, dakle, molitva je bila snaga. Ja znao ću da reći, tri su stvari nas održali u tim teškim danima. Prvo, molitva i vjera. Drugo, na neki način, šala. Od svega smo pravili vičeve. Bilo što crni vičeve, ali šali smo. Tako smo praznili se. Da, da. A treće, malo me održao i onaj bosanski inat. E ne, smo klonuti, izdržat ćemo, pa šta Bog da. Dobro je to. Ljudi često, ponavljam i sam, gledajući vas, dakle, gledajući vas onako odjevenog, ne znam ni ja, kad s oltara govorite, kad šaljete snažne riječi u svojim onaj propovjedima, ljudi često zanemare da s druge strane ipak imaju čovjeka koji je negdje rođen, odrastao, putovao, imao braće i sestre, dakle, doživljava sve to skupa. I to je jedna vrsta nepravde. Dakle, općenito koliko mi katolici, evo, to je dakle, općenito pretpostavljam i kršćanska, dakle, narav, bio katolik, pravoslavac, bilo ko drugi, koliko mi gubimo s time što zapravo kad govorimo crkva, na neki način poistovjećujemo crkvu samo s vama, a ne vidimo sebe kao crkva. I s druge strane, koliko crkva griješi danas, oficijalna, dakle, hijerarhijska crkva, kler, griješi s time što u određenom smislu i oni pristaju, neki, ne svi, naravno, na to da su, recimo, ljudi izvan crkve, ali živa crkva, crkva. Kako to doživljavate? Pa nije slučajno došao drugi Vatikanski sabor. Da. On je došao da to ispravi. Jer često puta je ta odjeljenost hijerarhije od laikata. Tu moramo učiti jedni od drugih. Kako surađivati, ali da svak svoj posao radi. Ne da se mi laiciziramo ili da se laici klerikiziraju. Da, da. Nego da svatko svoj zadatak izvrše. Ja znam kad sam postao prije rata župnik, imao sam divne ljude, suradnike, ali sam dugo s njima razgovarao kako surađivati i poštivati. I ja sam Bogu zahvalan da sam imao jednu ekipu od 12 ljudi. Ma, nakon duže vremena, mislim, nije to baš dugo, 11 godina dana, ja sam se, ti su ljudi bili spremni umirati za mene. Ali zašto? Jer su oni vidjeli da sam ja spreman za njih. E, tato smo stvorili da nije župa moja, nego smo svi jedna župa. Isto sam to htio kao nadbiskup stvoriti. Ja jesam nadbiskup, ali ništa ne znači bez suradnika. Da, da. Bitno je da mi kažemo u našem naučavanju, to je Svetog Pavla misao, a i papina enciklika, da smo svi mistično tijelo Kristovo. Krist glava, mi smo Kristovi udovi. Svi smo mi njegovi udovi. Malo šale. Da, ali je tako. U figurativnom smislu, naravno. Mali došao, jer nauka nešto skrivio, pa ga otac preko koljena, pa ga lupa. A mali viče, tata, rekla vjerušteljica da smo mi hram Duha Svetoga. Kaže, ne tučem ja po hramu, ja po sakristiji. Genijalno. Dobra. Riječi. Mi zaboravljamo. Da, da. Da smo mi svi to mistično tijelo, crkva, zato počinje od obitelji. Ma odakle moja vjera? Ma iz obitelji. Ona me odgajala. Pogotovo ja kad sam rastao, tad nije bilo ovako vjeronauka. Nego u kući te nauči, odvede kod svećenika, svećenik ispita, pa te ili pripusti, prvo pričisti i krizmi, ili ne pripusti. Evo, drugom riječu, obitelj je mene učila kako znati i vjerovati. Da, obitelj je sva zajednica, sva država. Znači, sve danas je takav tempo da obitelj premalo zna pričati jedno s drugima. Ja znam sjednem negdje na stolom, mi, onaj, mobitel. Čekaj da malo mi pričamo, ostavi mobitel, ostavi televiziju. Ljudi su važni. Čovjek je važan.
E to kad shvati otac i majka, da sjedeći s djecom, da ih saslušaju, ne da im stalno ključaju u glavu, nego da ih saslušaju. Da dijete osjeti, ja imam povjerenje u svog roditelja, onda će imati povjerenje u Boga. Da, da, ta nevjerojatna neposredna iskustva, upravo sam s direktorom televizije prije dok smo vas čekali pričao o tome i veli o svjedočenju kako je negdje vidio na nekom mediju, ne znam ni ja, gdje je neka žena koja se zalaže za ženska prava, danas ova moderna ženska prava, inzistira da baka i dida ne mogu zagrliti svoju unučicu ili svog unuka. I onda smo se zgražali. Pa ako išta, taj ljudski dodir, taj zagrljaj, pa zašto se danas ljudi rukuju, grle jedan s drugim, ne iz nekakvih zločestih stvari. To je ono, e sad, ta virtualni svijet. Nedavno je u Hrvatskoj bila ovdje jedna ozbiljna zgroženost, dakle na jedna televizijska emisija na hrvatskoj televiziji, nacionalnoj državnoj televiziji, takozvane drske djevojke, gdje se na jedan fini, umotani, vrhunski dizajnerski način propagira i preporuča od dječaka, na kraju postaje uspješna žena. I to je tako lijepo upakirano, savršeno, gotovo ono savršenstvo. I dakle, i sad, to je zalo velike polemike, zabrinutost velikog dijela javnosti, i to je taj virtualni svijet. Ako mi zapravo djeci, i to je ako sam shvatio ovo što vi govorite, dakle, ako mi djeci, ako ih gurnemo u mobitel, onda su oni izloženi svakome, a ne roditeljima i onome iskustvu i životu. I onda imamo to što imamo, imamo rodnu ideologiju. A svi kukamo na tu djecu. A ne znači da su oni krivi. Mi smo krivi što smo i tako odgojili. Da, da. Ne. Drugo, počevši i od obitelji do ulice, škole, medija. Sve to zapravo odgovornost nosi. Mene tih mladi, žao, znate, još jedna tajna, to posebno kao odgojitelj da mogu svjedočiti, tko nije iskusio ljubav, taj ne zna ljubiti. Tko nije iskusio ljubav, dobro, nekad to baka, nekad djed, nekad roditelji, taj ne zna ljubiti. Ja sam kao svećenik to doživio. Jedno strašno razočarano dijete. Kad sam uspio mu pokazati jednu pažnju. Bože, koliko srca me zagrlio. Ja vidim, to dijete je željno ljubavi. Pa da, da. E to je zapravo, ne treba njemu igračka. Igračka je alibi. Danas, zašto danas ne pomažemo djeci da imaju razvoj mašte, da se igraju. Neko gotovo igračko turimo da se s njom bori. Učimo i da se znaju razvijati maštu i igrati se. Bilo u društvu, bilo sam. I to je jedan, ja znam da će reći koji, šta ti znaš, taj dijete, nemaš djece. Znam jer me život naučio. I ne bili ste dijete na kraju, pa da, o tom da, se radi. Da, prvo sam kao dijete doživio, a ovdje smijem jednu zgodu ispričat, bilo je to 29.11. 73. Značajno čim se sjećate tako precizno. Kako neću se sjećati. Došao u župu, bila smrzavica, zima, Bože sad, a nisam imao crkve. A gdje ste bili u župi? U Ranskoj. I sada, to je iznad Ljubije Rudnika. Da, da. Zima, Bože sad. I imao sam baraku. Svršla misla da skratim priču, dođe među ljude i sad jedan stari mene pita tamo svećenika za ujače. Ujače, kako tvoje zdravlje? Ja mlad, mogu po konju repi šupati. Hvala Bogu, dobro. Moliti Boga za zdravlje, tebe će narod pameti naučiti. Zanimljiva. To je istina. I to što ja nemam obitelj, ja sam naučio od naroda. Ja sam vidio šta je život. Da, istina, to iskustvo, neposredni dodir. Bio mi je tu jedan vrhunski teolog, vjerojatno vam vrlo poznat, dakle, to je s katedre Tončija Matulića na Bogoslovnom fakultetu, da, Fra Ante Bekavac, i on je bio, prije nego što je
uzeo samo katedru, dakle župnik u ličkim selima i pričao mi je u 10 sela, on veli, i to iskustvo, to mi je on pričao, to iskustvo s tim bakama i didovima, s tim ljudima, sa njihovim svakodnevnim, dakle, brigama, on veli, nikakva meteorologija tome nije, samo mi mogla nadograditi te stvari. Ja, točno, točno, to je život. Život će tebe naučiti. Mnogi će reći da crkva danas, iako trpi strahovite udarce, i po definiciji Sotona će prvo udariti, dakle zna se gdje, u crkvu, udarit će onda gdje, u stijenu koju je Isus ostavio iza sebe. Udari pastira pa će se stada razbiti. Tako je. Međutim, mnogi kažu da upravo ta župnici, da ta župa, da taj neposredni dodir čovjeka, da je zapravo ta spona, taj most, ta stijena između Boga i čovjeka, dakle, i zapravo ta ostavština crkve. Je li u istinu i sada, u dakle, ovako opasnim vremenima, turbulentnim, zahtjevnim, relativizirajućim u svakom pogledu, je li to uporište koje jamči opstanak crkve i njen razvoj i preživljavanje svih kriza? Pravo govoreći, opstanak crkve ovisi o dragom Bogu. Da. Da, u biti. Ali, Bog se služi ljudima. Bog se služi ljudima. Sigurno, najvažnija uloga svećenika je izgradnja zajedništva. Ne oko sebe, nego oko Isusa Krista. Isus je središte i on izgrađuje zajedništvo obitelji oko Isusa, župe oko Isusa, biskup isto oko Isusa, papa, cijelu crkvu oko Isusa. Isus je najvažniji. To je Papa Benedikt XVI. Na poseban način stavljao težište u središtu uskrsli Krist. On je taj koji izgrađuje zajedništvo. Ja sam s vama u sve dane svog života. I mi možemo samo služiti tome. Ne izgrađujemo mi. Nego da. Isus se izgrađuje, samo moramo se dati na raspolaganje. Da mi učinimo ono što je njegova volja. Toliko puta sam znao pitanje. Reci mi, baš za krizu imao sam velikih problema, dođu mi svakakvi na krizu, pa da ne uđem u svađu ni s kumom, ni sa djecom. Ja sam znao pitati, ajde reci mi, je li Isus zadovoljan s tobom kad si takva došla pred njega? Po crvene, ima još poštenja. Da. Je li Isus zadovoljan kad si ti takva na neki način prodaješ svoje tijelo. A pazi, ideš predsjedniku jedne države, o, neće takav doći. Češlja se. Da. Tako, znači, mi smo izgubili kriterije ko je zapravo onaj pred kim treba posebno respekt imati, doštovanje. Zanimljivo, i time ćemo praktično, evo, 2 minute, nevjerojatno je ovo brzo projurilo, a toliko je pitanja onaj. Međutim, ne možemo naravno sve, i neki ljudi čitaju vaše govore i vidi, ako Bog da zdravlje, opet ćemo se vidjeti ako u nekim Bog drugim programima. Tako je. Dakle, koliko mi puta zapravo u toj svojoj i čak nekakvoj želji da budemo veći katolik od pape, što bi narod figurativno rekao, monopoliziramo i svojatamo svoj odnos prema Bogu. Ja često vidim i prepoznajem žive ljude na mrežama, dakle nisu to samo nepoznate osobe i nekakvi nikovi tamo, nego živi ljudi za koje sam siguran da su vjernici, dakle potpuno siguran, i bili su spremni riskirati neke stvari za to svoje uvjerenje. I ranije u komunizmu i kasnije, ali s takvom lakoćom s jedne strane veličaju Stepinca, Boga, Međugorje, ne znam šta već je kome bliže, a s druge strane, s nezamislivom lakoćom povjeruju u ružnu riječ o čovjeku, iako i to znam da je loše, da je sigurno pogrešno. Dakle, i osuđuju, arbitriraju. Koliko mi sami kao vjernici time zapravo dajemo alibi onima koji nas osporavaju i ne vole, zapravo i praveći medvjeđu uslugu zapravo onome što sami jesmo. Pa zapravo, nije slučajno Isus ostavio sakramenti ispovjeti. Da. On je znao da smo mi slabi. Nije slučajno, molite da ne padnete u napust. Zapravo, ljudi misle da samo mogu svojom snagom. Tu je vrlo velika pogreška. Mi svojom snagom ne možemo. Nama je važna Božja milost koja nas krijepi da možemo se suočiti sa izazovima života. Nju treba izmoliti. Drugo, na neki način, mi smo odgovorni jedni za druge.
Mi smo socijalna bića. Ne mogu ja sam u nebo. To kogod misli da može sam u nebo, jako se vara. Mi smo biće zajednice. Mi možemo živjeti svjedočeći i pružajući šanse da i drugi napreduje. Jesmo li kao katolici obavezni, dakle, s obzirom da pripadamo hrvatskom narodu, i svjedočiti identitet hrvatskog naroda? Pa u biti zapravo svaki čovjek je dužan svoj identitet svjedočiti. A hrvatski narod je prožet kršćanstvom, evo, 13. stoljeća. I to je njegov identitet. Time ne znači da netko ko nije katolik, da ne može biti Hrvat. Tako je. Da pače. Ali, ako ja kažem da sam to, onda mora biti prepoznatljivo. Sad ću ja ispričati za vrijeme rata, dođu i strane. Kad ja sam katolik, gospodine, bit će mi drago ako to mogu prepoznati. To je konstatacija i poruka. Ja se nadam da će ovu poruku, vremena ne isteklo, da će ovu poruku, ovu, pogotovo sad, puno toga, ali ovo što ste sad rekli, prepoznat mnogi u Hrvatskoj. I srca vam hvala na Bogu hvala. Gostovanju. Drago mi je da smo mogli razmišljati. Posebno vam hvala što me u politici niste pitali. Pa zapravo ovo je osnovica svake razumne politike. Ovo je osnovica svake razumne politike. Bez brige budite, zloupotrijebit ću ja zapravo sve ovo što ste vi rekli protiv politike i u korist politike. Dakle, ja ne vidim to kao onaj... Politika je stvar koju smo dužni svi voditi, ali za dobro čovjek. Tako je. Hvala vam najljepša i čast mi je uistinu bila i radost razgovarati našim gledateljima, stotinama tisuća ljudi na 6 televizija koji nas gledaju u Bosni, Hercegovini i Hrvatskoj. Želim vam puno zdravlja, puno, dakle, radosti i da ste, imate još mogućnosti, trebate nam još, dakle, sa svojim porukama, svojom mudrošću prije svega, i radi ovako, pišite memoare nego rukom. Hvala lijepo prvo na pozivu, hvala na ovoj komunikaciji i nadam se da upravo svi zajedno učinimo da bude bolje. Zato neka vam je sretan i blagoslovljen Uskrs. Također. Amen, što mi rekli. Amen. Poštovani gledatelji, gledali ste U ime naroda sa impresivnim gostom. Ja ću se usuditi to reći. Nadam se da će to vama isto tako biti jasno nakon što ste preslušali ovaj razgovor. Ugodnu večer i laku vam noć.